Ne bi ni ja radio jebate u Kršku. Mislim, kužiš ono, recimo da skužim da mi kaže doktor da imam 3 mjeseca života, išao bi po pare, da bi se oblokao cijelo vrijeme. Šta bi da ti se rodi dijete sad 2 glave, ja? Ne, to se prije na ultrazvuk kući vidi. Pa mislim, gledaj, ja osobno ne bih htio ovoga... Kaj radiš? Gledam jebote! Evo ti je... Ja osobno ne bih htio da dijete... Mislim, to dijete koje što neko može reći ti voliš dijete... Ali to dijete će patiti cijeli život, kužiš. Kaj boš, dakle... Bolje da se abortira dok je još totalno fetus, nije svjestan ničega, kužiš, nego da se rodi tako i da bude freak show i da bude nesretno cijeli život i svakako i kazno.